Projekt revitalizacije staze Gospi Sinjskoj odobren je 2013. godine u sklopu programa IPA Hrvatska Bosna i Hercegovina. Trajao je 24 mjeseca te se oslanjao na tradicionalne pješačke i konjske staze kao i na napuštenu trasu Rere, nekadašnje Sinjske željeznice. Dovršen je prije 5 godina, no s obzirom na to da je devastiran, sada se krenulo u ponovnu obnovu. U okviru promišljanja turizma kao strateškog razvoja Splitsko-dalmatinske županije, ali prvenstveno kulturnog turizma, projekt staze revitalizacije Gospe Sinjske je zapravo uklopljen u projekt uopćenito promišljanja razvoja vjerskog turizma na kao selektivnog oblika kulturnog turizma. Dakle, u tom pogledu projekat iz 2013. i 2014. koji je realiziran preko IPA programa suradnje Hrvatske i Bosne i Hercegovine je sada u jednoj fazi revitalizacije, dakle širenje postojeće staze ima cirka negdje oko 148 km. Međutim, ono što je važno da naglasimo u čitavom tom postupku, mi ćemo raditi disperzivne točke u prostoru i zapravo koristi se što više starim komunikacijama. To prvenstveno mislim da će se ovaj projekat preklapati dijelom sa drugim županijskim projektom, ceste koje carstvo znači rimskim cestama Srednje Dalmacije. Projekt obnove i nadogradnje staze Gospi Sinjskoj pokrenula je Splitsko-dalmatinska županija zajedno sa svetištem čudotvorne Gospe Sinjske, splitskim HGSS-om, županijskom turističkom zajednicom, gradovima Sinj, Solin, općinama Dismo, Dugopolje i Klis te njihovim turističkim zajednicama. Prva faza revitalizacije vrijedna 200.000 kuna započet će uskoro i to na dionici od Solina do Sinja u dužini od 30 km. Na poseban način smo danas aktivni kada je se krenulo u revitalizaciju ove staze. Zapravo Splitsko-dalmatinska županija uglavnom i najvećim dijelom financira. Evo, čuli ste za sada ovu godinu dionicu od Solina do Dicma smo osigurali 200.000 kuna. Nadalje ćemo također biti na raspolaganju što se tiče financiranja ovog projekta. Ja bih rekao da je ovo također jedan od prvih projekata, ne samo u Splitsko-dalmatinskoj županiji, već i u Republici Hrvatskoj, ovakve naravi. Znači, jedna dobra koordinacija, simbioza između vjerskog, identitetskog, kulturnog i turističkog segmenta. Pa u ovoj fazi će se najprije ići u obnovu znakovlja, znači markacija po ovoj stazi. Pokušat ćemo obnoviti i odmorišta i naravno najvažnije je da ćemo nekako putem medija i ostalim putovima razglasiti da staza živi, da je ona prohodna i da je ona bolja varijanta hodočašća nego da se ide cestama, jeli, prometnicama i da se može ići u bilo koje vrijeme, ne samo u vrijeme hodočašća, nego da pače još u proljeće, ljeto, zimi i tako dalje. Razvijanjem prateće infrastrukture i podizanjem svijesti o neizmjernoj vrijednosti kulturnog i vjerskog nasljeđa staza Gospi Sinjskoj je aktivno tijekom cijele godine, a ne samo u vrijeme svetkovina Velike i Male Gospe, te je izvrstan primjer funkcionalnog suživota turizma i religije bez narušavanja prirodne ravnoteže. Pa grad Sinj već proteklih 5 godina jako puno radi, znači, na promociji svoje kulturne baštine i stvaramo infrastrukturu turističku i stavljamo sva kulturna dobra, znači kulturnu baštinu u funkciju turizma. Ovo će definitivno biti jedna nova atraktivnost, jedna nova ponuda, ne samo za naše stanovnike cetinskog kraja, nego za sve turiste i oni koji posjete naš Sinj. Svetište čudotvorne Gospe Sinjske je najveće južnohrvatsko marijansko svetište, gravitira znači cijela Dalmacija, a i Bosna i susjedna i Hercegovina, tako isto tako prema drugim marijanskim svetištima, znači jedno od tri najveća svetišta u Republike Hrvatskoj. Ovaj projekt će uvelike oplemeniti, iako je znači završila ta prva projektna faza sa projektom 2015. Nažalost, nije u onome omjeru zaživila kao što smo predviđali samim projektom što je bilo zamišljeno, tako da je sad kroz revitalizaciju te postojeće staze, ali i dodatnim znači ulaganjima, implementacijom starih hodočasničkih putova, ona će biti dodatno vrednovana i predstavljena široj javnosti. Osim u svrhu hodočašćenja svetišta Gospe Sinjskoj, staza može poslužiti i u rekreativne svrhe. Kreće od prasvetišta u Solinu, općina Klis, općina Dugopolje, općina Dicmo, nastavlja se prema gradu Sinju. Kako sad revitalizacijom staze ćemo imati još nekoliko pravaca, ona će se nastaviti i prema gradu Trilju koji će biti novo ukomponirani u ovaj projekt, što ne znači da ti putovi nisu i prije postojali, ali nisu bili markirani, označeni na ovaj način koji će sada biti. Isto tako, znači, postoji još jedan stari hodočasnički put prema graničnom prijelazu Vaganj koji je taj projektom u prvoj
fazi bio zaobišao se iz razloga što je tada bio ilegalni granični prijelaz, a kako je znači u međuvremenu postao legalan granični prijelaz, oni će u jednoj od faza znači revitalizacije staze isto staviti taj pravac u funkciju. Potpuna revitalizacija staze Gospi-Sinjskoj predviđeno je trajaće oko 2 godine. Općina Klis započela je s rekonstrukcijom zapuštenog nogometnog igrališta u Prugovo. Od izuzetnog je značaja ovaj projekt na kojeg se čekalo dugi niz godina za maleno mjesto poput Prugova. Ukupna vrijednost investicijskog projekta je gotovo 6 milijuna kuna, od čega je općina Klis osigurala nepunih 4,5 milijuna bespovratnih sredstava iz fondova Europske unije. Općina Klis kao nositelj projekta povukla neka 4,5 milijuna kuna za nogometno igralište u Prugovu, vrijednost cijele investicije 5,8 milijuna kuna. I to je nešto što, vjerujem, ali to će reći kasnije tu govornici, što će učiniti život u ovom mjestu puno kvalitetnijim, pogotovo s toga što se nalazi na području Dalmatinske Zagore, gdje nije baš isto imati djecu kao, na primjer, u većim gradovima gdje su vam sve usluge dostupne. Projekt uređenja sportskog terena sastoji se od 3 komponente. Prva je ona građevinska, druga je gledana sa socioekonomskog aspekta i treća je održivi razvoj samoga projekta. Što se tiče same građevine, ona obuhvaća dakle sanaciju, odnosno rekonstrukciju postojećeg igrališta, te dobavu i montažu umjetnog travnjaka. Cijeli pojas oko igrališta će se oplemeniti mediteranskim biljem, te će se postaviti zaštitna ograda u betonskoj i metalnoj konstrukciji. Također je predviđena montaža 6 pomoćnih objekata, u biti to su montažni kontejneri koji će raditi na principu obnovljivih izvora energije. Najvažnija komponenta je socioekonomska, usmjerena prvenstveno djeci predškolske i školske dobi, te Centar za autizam iz Splita. I udruga koja se bavi u biti radom osoba sa intelektualnim poteškoćama Zvono iz Splita. Dakle, oni će biti prvi ciljani korisnici ovoga projekta. I ona treća, u biti, mi smo pazili na obnovljive izvore energije, tako da će svi ti, u biti, montažni objekti biti na principu solarnih panela. Dakle, cijeli sustav odvodnje i napajanja, u biti, vode će raditi po principu solarne ćelije. Tako da, u biti, pazili smo da pri sklapanju projektne aplikacije investicija možda čini se velika, u biti je godišnji trošak koji studija pokazala u iznosu negdje 40 tisuća kuna godišnjega ulaganja od strane općine Klis. Prugovo je dalo veliki obol hrvatskome sportu, kazao je Vetma. Ovdje iz Prugova su poznati nogometaši od Ivana Jurića koji danas trenira Veronu do poznatog vratara Hajduka Varvodića. To su sve prezimena koja ovdje postoje, koja su odavde. Tako da ta inicijativa sama po sebi imala smisla. Hvala Nili i poduzetničkom inkubatoru Klis koji je odradio ogroman posao. Naime, ovdje gdje će se graditi to igralište, zemljište je državno. Mi nismo imali pomoć prijašnjih vlada, niti njihove suglasnosti za taj projekt. Tek u ovoj vladi smo dobili suglasnost na našu ideju i onda smo mogli aplicirati kao općina i dobiti sredstva. Velika je ovo vijest za sve nas, žitelje Prugova i većeg dijela Dalmatinske Zagore, kazao je predsjednik NK Prugovo. Kao što znate, problemi infrastrukture, pogotovo sportske, ja bih rekao da je to jedan čak i nacionalni problem, a kamoli ne u samoj općini Klis. S ovim projektom, s ovim igralištem dobijamo mali, moderan stadion u kojem će se moći odrađivati i tekući rad nogometnog kluba Prugovo kroz određene sportsko-pedagoške procese, isto kao i što je kolegica Mila spomenula za osobe sa intelektualnim smetnjama, odnosno sa djecu sa autizmom. Isto tako će se odraziti i na društveni život samih stanovnika kroz određene rekreacijske uvjete, i tako kroz druženja, kroz izlaska iz ono iz kuća, izlaska iz problema, moći će ljudi doći tu, rekreira se, druži se, što je jako, jako bitno. Dana namjera ovog projekta bilo je omogućiti sportsku rekreaciju djece u dobrom dijelu Zagore. Naposljed nogometom kao najpopularnijim sportom na svijetu. I projekt ovaj je počeo prije nekakvih 6 godina. Mi smo kao nositelji pokušali preko jednog drugog natječaja, nismo uspjeli. I onda smo prije nekoliko godina odlučili ovaj projekt kandidirati kroz ITU mehanizam Splitske aglomeracije. Dakle, radi se o projektima obnove starih zapuštenih zgrada, igrališta, svega što je nekad imalo
neku funkciju danas više nema. Mi smo se odlučili za igralište u Prugovu, potaknuti inicijativom nogometnog kluba Prugovo. I evo, nedavno smo dobili odluku da je sva procedura gotova, prošli smo sve faze i idemo dalje u realizaciju. Dalmatinska Zagora zaslužila je ovakav veliki projekt kojim će se revitalizirati ne samo sport, već i cjelokupan život na ovom području, poručuje Vetma. Privatni iznajmljivači čini se ipak ne strahuju od dolaska stranih gostiju. Da li oni dolaze zaraženi ili ne dolaze? Ja to ne mogu znati, znači dok neko nema simptome, neke bolesti, ja to ne znam, kao i do sada što su mogli imati bilo koju bolest i donijeti sa sobom, to nam je rizik posla uvijek bio zapravo. Mislim da strah uopće nije prisutan, nego samo jedna doza opreznosti, budući da napuci postoje, novi napuci će biti, a svi smo već prošli ovih nekoliko mjeseci uvod u epidemiju i samu epidemiju, tako da ja vjerujem da strah apsolutno nije prisutan. Iznajmljivači čini se zadovoljni su komunikacijom s Ministarstvom turizma, zdravstva i Nastavnim zavodom za javno zdravstvo. Za sada većih nejasnoća oko prihvata gostiju nema. Što se tiče nepoznanica, pa tih nepoznanica što se tiče meni kao privatnih iznajmljivača, ja imam sve manje i manje. Zašto? Jer poprilično pratim medije, poprilično pratim šta se nama savjetuje, šta se nama urgira. Pa u ovom trenutku zapravo nema nekih nejasnoća, zapravo ide sve po uobičajenom rasporedu, osim što se stavljala obavijest za COVID i stavljaju se sredstva za dezinfekciju, da oni mogu dezinficirati ruke na samom ulazu u objekt. Ipak turističke zajednice Splitsko-dalmatinske županije i grada Splita organizirale su jednodnevnu edukativnu radionicu kako bi na eventualne nedoumice turističkim djelatnicima mogli odgovoriti stručnjaci. Da im točno se razjasni na koji način će se ponašati u određenim situacijama i kako će postupati sa gostima u ovoj situaciji od odgovornih ljudi na pozicijama, dakle kako će ljudi preći granice, imamo policiju, kako će isto tako se ponašati u slučaju bilo kakve slučaja zaraze, imamo epidemiologe i isto tako kako će se ponašati uslijed prevencije zaraze COVID-om, ili imamo isto tako epidemiologe, imamo ljude iz bolnice. Izvjesnost još uvijek postoji i naša očekivanja su naravno puno veća možda od onog broja gostiju koji je trenutno u destinaciji. Međutim, upravo ovakva edukacija i brojne druge koje organiziramo, ne samo za naše privatne iznajmljivače, nego za sve turističke djelatnike, pomažu da smo svi spremni za goste koji dolaze, da im dajemo pravodobne i pravovaljane informacije o tome kako se moraju ponašati kad dođu u destinaciju, a preduvjet svega toga je da se otvore granice i da nam krenu avioletovi. A avioletovi trebali bi se uspostaviti od 15. ovog mjeseca, no već sada događa nam se turizam. Jedina smo zemlja u Europi koja bilježi zapaženije brojke u dolascima inozemnih gostiju. Ovako, ono što je definitivno vrlo obećavajuće i ono što nas sve skupa raduje je da mi smo trenutno smo u Europi jedini koji turizam imamo. Evo, mi smo jučer imali u Hrvatskoj 65.000 gostiju, imamo najavu preko naše aplikacije Rento Croatia već 160.000 najave, dakle turizam je krenuo, događa se. Ono što trebamo se potruditi da napravimo jednu kvalitetnu turističku godinu u okolnostima koje imamo, kako bi osigurali siguran i kvalitetan povratak u sljedećoj godini, a ne nekakve brojke kakve smo navikli. Znači, procedura na granici se mijenja kako se i prilagođavaju ove mjere. Dakle, epidemiološka situacija definira što će biti na granici. U ovom trenutku imate tri kategorije potencijalnih putnika. Imamo kategoriju ovih 10 država koje praktički za njih je sve isto kao što je bilo i prije. Kao što je bilo i prije korona krize, konkretno dakle njemački turisti bez ikakvih dodatnih posebnih provjera uz obvezu pridržavanja epidemioloških savjeta mogu doći u Hrvatsku. Imate drugu kategoriju, to su ljudi iz šengenskog prostora koji po našoj odluci, dakle našeg nacionalnog stožera, mogu ući u određenu kategoriju uvjeta, moraju ispuniti da bi ušli u Republiku Hrvatsku. Imate treću kategoriju, to su one famozne treće države. U ovom trenutku u Splitu se odmara 560 stranaca. Dana u dan je njih sve više, oni su većinom individualni gosti i nama sklona tradicionalna tržišta, tako da u Splitu trenutno ima možda najviše Nijemaca, Austrijanaca, Slovenaca, gosti iz Bosne i Hercegovine. U slučaju ponovnog izbijanja žarišta koronavirusa, splitska bolnica spremna je odgovoriti izazovima. Znači, nismo deaktivirali bolnicu, ali smo veći dio kapaciteta
deaktivirali. Međutim, da li postoji klinika za infektologiju koja ima sve uvjete za liječenje ovakvih bolesnika, tako da je s te strane sve osigurano. Mi znamo uz sunce i more da mnogi turisti, najveći dio zapravo turista, sigurnost očekuju u određenom ambijentu, a sigurnost u ovom trenutku je zasigurno najvišim dijelom izražena upravo o sigurnosti od eventualnog oboljevanja i da imaju ljudi, ako do toga ne dao Bog dođe, da imaju kome se javiti, gdje se javiti, da će biti da će biti pod paskom medicinske struke. Istovremeno Splitska bolnica može primiti 30 COVID-om zaraženih pacijenata, te još njih 70 ponovnom reaktivacijom dijela sada zatvorenog za korona pozitivne bolesnike. Katolici danas slave Tijelovo, blagdan koji naglašava da Isus Krist pravi Bog i čovjek. Tijelovo se slavi u crkvama i svetištima diljem Hrvatske, gdje se održavaju procesije oko crkve ili kroz središta gradova. U procesiji svećenik u pokaznici nosi posvećenu hostiju, dok puk pjeva, moli i nosi cvijeće. Mi se pripremamo uvijek za ovakve velike svetkovine, a ove godine sretna okolnost je, imamo uvaženog gosta, koji propovjednika, koji tako živo i uvjerljivo, čuli smo ga već jučer prvog dana trodnevnice, dakle govori nam ne samo o Svetom Manti, niti samo o nekim, rekli bismo, događanjima ovih dana, nego baš temama bitnim za naš život. Evo. I sretna okolnost da je i Tijelovo kao blagdan upravo u oči Svetog Ante, i da njega uključujemo u tu trodnevnicu i tu proslavu. Riječ je o pateru Ivanu Ikimanduriću, duhovnom iscjelitelju. Duhovne obnove uvijek je potrebno svako neko vremena ponovno narod pokušati oduševiti, vratiti istinama o grijehu, o Božjoj ljubavi, o smislu života, o perspektivi, o vječnosti. Evo, o tome ovih dana govorimo kroz ovu duhovnu obnovu uoči svetkovine Svetoga Ante, a on je bio baš ta i to je stalno radio cijeli život. Pa evo, inspirirajući se njime, dozivamo svoja srca i ljude da ponovno se zagledamo u Božju ljubav i da idemo njegovim putem. Tijelovo se slavi u četvrtak poslije svetkovine Presvetog Trojstva, odnosno 9. četvrtak nakon Uskrsa. I zato je ustanovljen ovaj poseban blagdan, jer Euharistija širi pojam za svetu, obično naša sveta misa i pričest, Euharistija je malo širi pojam. To je jedan životna energija svakog kršćanina. Drugi Vatikanski sabor rekao da je Euharistija vrhunac cjelokupnog kršćanskog života i djelovanja i da ona ne završava misom. Na kraju mise mi hrvatski kažemo idite u miru, latinski ite misa est. Dakle, idite, nastavlja se misa. Nosimo upravo to poslanje koje smo doživjeli u svetoj misi, nosimo ga prema u svojoj obitelji, na svoja radna mjesta, dakle živimo Euharistiju kao snagu, kao pokretača cjelokupnog našeg kršćanskog djelovanja. Zasigurno je Euharistija bila pokretač života i Svetog Ante. I zato je i postao tako popularan, a posebno Euharistija vezana i uz Caritas, dakle uz ljubav koju pokazujemo prema potrebnima, a tu je Sveti Antun divan svetac koji nas je naučio da treba dijeliti ono što imamo i što jesmo i zato njega najviše vole siromasi, najviše traže njegovu pomoć upravo u našim samostanima, taj takozvani kruh Svetog Ante koji ljudi darivaju da bi se pomoglo najpotrebnijima. U dalmatinskom kraju Sveti Ante se slavi u mjestima u kojima nije nebeski zaštitnik, pa tako i na Splitskom Poljudu. Naša crkva je crkva pohođenja, ali evo naš samostan je samostan Svetog Ante jer ga tako narod prozvao jednostavno. Onda smo napravili ovaj dio koji je kao jedno vanjsko svetište, a plus imamo, kažem, u crkvi kip njegov i štovanje svakog utorka cijelu godinu, a posebno kroz ovo vrijeme koje prethodi njegovoj svetkovini. Mi za ovaj blagdan uvijek ne moramo toliko pozivati ljude, sami dolaze. Osjećaju da Sveti Ante ima u sebi nešto tako privlačno za sva vremena. Ne samo za katolike, ne samo za kršćane, nego i za šire. Ja sam vidio recimo kako u nekim dijelima su muslimani u Đakovici, dok je bio u vojsci, svaki utorak je bio prepun upravo tih ljudi koji su dolazili Svetom Anti se moliti. Tako on je nazvan i sveta čitavog svijeta, jer jednostavno dobrota i ljubav koji je živio
ona nikad ne prestaje. Za razliku od svetkovine Svetog Antuna, Tijelova ili punim nazivom Svetkovina Presvetog Tijela i Krvi Kristove, kod nas je 2001. godine proglašen državnim praznikom i neradnim danom. Jugozapadni vjetar od 7 čvorova išao je na ruku sudionicima 67. Splitove regate krstaša. Omogućio im je da utrku započnu već u Portu. Predsjednik organizacijskog odbora Marko Mišura kaže kako je ovogodišnja Splitova regata okupila rekordan broj sudionika. Zadovoljan je i vremenskom prognozom za naredna 3 dana trajanja utrke. Imamo 33 broda, što je skoro i rekord. I vrijeme nas lijepo očekuje. Biće maestrala i sunca i toplo, tako da se nadamo lijepom jedrenju. Imamo li neki brod koji je favorit, koji prednjači? Pa mislim da je prvi put regata dosta izjednačena, tako da ne bi izdvaja nikoga, ali imamo lipo 33 broda razvrstanih u 5 skupina. U svakoj skupini ima najmanje 5 brodova, tako da ja očekujem dosta izjednačenu regatu. Na svojoj jedrilici staroj 35 godina, dugačkoj 9 metara iz Splita prema otoku Hvaru zaputio se i Korčulanin Darko Prižmić. Pa ja se nadam, mislim, uvijek smo dobro prolazili, brod je relativno dobro brz, velika iskustva i to, pa se nadam, se u najbolje. Je li mu odgovara više ili manje vjetra? Pa bolji je brod za manji vitar i tako, mada ide u krmu i po jakom vitru jako dobro. Koliko članova posade? 4. Jesu iskusni jedriličari? Pa posada mi baš nije toliko iskusna, ali eto, ja jedrim već 45 godina, pa ćemo nadoknaditi. Povratak regataša iz Jelse u Split predviđen je za nedjelju. A nedjelja za sad u prognozi ima neka kiša, ja se nadam da je neće biti i imat ćemo neku tramuntanu, opet sunce, nadam se. Ideja je da se starta odmah iz Jelse i po toj tramuntani da se dođe do Splita, do Lučice, da bude etapa pune dužine, to bi bilo super. A bez obzira na vremenske uvjete, slavlje u Splitovoj Lučici u nedjelju po povratku sudionika regate neće izostati. Tradicija je to koja se ne prekida već 67 godina. Do parlamentarnih izbora ostalo je manje od mjesec dana, a u tijeku su intenzivni pregovori. Slažu se koalicija, kampanja, iako još neslužbena, u punom je jeku. Izbori za 10. saborski saziv od neovisnosti u Hrvatskoj će se održati u nedjelju 5. srpnja. U inozemstvu, u hrvatskim diplomatsko-konzularnim predstavništvima u subotu 4. i u nedjelju 5. srpnja. Sve ovo znaju i Splićani koji nisu previše optimistični po pitanju politike i izbora kojim se nudi. Izlazi na glasanje, nijedan desni ne dolazi u obzir, nijedan, evo. Kakav dolazi? Sve što je lijevo. A da neko pobjedi? Ako je HDZ najavljuje 100.000 radnih mjesta, SDP bi legalizirao marihuanu. Dosta, ne trebamo njih više. Po meni oni su mrtvi. Trebamo neku frišku krv. A ima li te friške krvi? A naće se koji pametni, ja mislim da hoće. Jer ovo što su dosta učinili, ovo je meni katastrofa. A što ću vam drugo reći? Ja ću glasovati za neke druge, a sad, ko će to biti, ne znam, vidit ćemo još, imamo Pinku par sedmica još. Moram, obaveza je. Je li imate neku opciju? Znam ga za koga neću. Dobar dio Splićana ili nema dobrog vlastitog takmaca za saborsku fotelju ili ih ne zanimaju izbori? Nema nikakve opcije, ne glasam više manje nikad. Nezadovoljan sam 30 godina samo nazad, ništa naprijed. I sad ovi obećaje na još 7.000, aj, možda smo došli pameti, pa će biti para. Eto, očekuje da će Plenković pobijediti, iako ga ja ne volim. Ali dobit će. Ima mašineriju, oni jedni i drugi imaju mašinerije svoje i to je to. Ne ide. Ove godine bome ne znam. Za nikoga. Izaću, ali ne, vidit ćemo za koga ću glasiti. Što očekujete? Ništa dobro. Nažalost. Druge pak zanima kako bi se ovim izborima mogli riješiti krucijalni problemi grada Splita. A očekujem da se riješi parkiralište u Splitu. To mi je najveći problem. Sve su me iščokali. Pa šta očekujem? Evo, prošla je korona, valjda će do turisti pa će biti bolje za svi nas.
ako budemo radili pošteno i dobro. Eto, toliko. Postoji li neka opcija koja se zalaže za Split, za rješavanje problema grada Splita, za koju bi vi glasali? Ne vidim je ja, ne vidim je. Svi su do sad bili isti, a ovi šta budu budući, ista je to manistra. Nekadašnji bar hrvatskog novinarstva Mlade Matelja nije siguran postoji li alternativa na hrvatskoj političkoj sceni. Ja ne mogu shvatiti da postoji neka vrhuška jednoklaske, partije, odnosno stranke i vrhuška druge stranke. Da su na to, recimo, ljudi u vrhu države, a jedan na druga kljusa, jedan drugog laže, jedan drugoga najrađe bi zatvorio u zatvor iz kojega neće nikad izaći. Eto, to su naši izbori, pa sad ti izaberi između jednih i drugih, a trećih nema. Dakle, alternative nemamo. Pa čuješ, pa vjerojatno ima, jer onda da nema, onda bi čovjek još danas imao onaj kamenu sjekiru, ali i s njom dilao po ovom našem prostoru ovdje. Prema tome, neki se klinci novi moraju javiti, neki klinci koji će nas za 10 ili 20 godina izvući iz neke bare u kojima smo ne do kolina, nego do vrata. Ako i možeš disati, znači ako si nije prešlo priko usta. Bilo kako bilo, za manje od mjesec dana puno toga će biti jasnije. U Sabor ćemo birati 151 zastupnika, 140 od 10 izbornih jedinica u Hrvatskoj, 3 će birati dijaspora, odnosno hrvatski državljani s prebivalištem u inozemstvu, a 8 pripadnici nacionalnih manjina u 12. jedinici. Predvodit će ih oko 75 tisuća ljudi u izbornim tijelima.